Dragi moji, dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Rani rođendanski dar Halila Ibrahima Ceyhan Oczili. Halil Ibrahim, jedan od najpopularnijih turskih televizijskih glumaca, zamolio je sve obožavatelje da budu osjetljivi na njegov nadolazeći rođendan. Halil Ibrahim Ceyhan tražio je donacije za zakladu Todevi, koja podupiri obrazovanje djeci s autizmom. Halil Ibrahim Ceyhan također je dobio iznenađenje od Oczili Turkoglu. Ovo je dionica od Oczili Turkoglu. Slavni glumac podijelio je poruku na društvenoj platformi Instagrama i zamolio svoje pratitelje da podrže Todev fondaciju. Kao što je poznato, 13. decembar je rođendan Halila Ibrahima Ceyhana. Ovaj značajan poziv Halila Ibrahima naširoko je podijeljen na društvenim mrežama, a njegovi obožavatelji su ga pozitivno primili. Jedva čekamo vidjeti kako će njegovi obožavatelji odgovoriti na poziv Halila Ibrahima, koji preuzima svoju društvenu odgovornost podizanjem svijesti o djeci s autizmom. Što vi mislite o ovom pozivu Halila Ibrahima? Oczili Turkoglu također je prikupljala donacije za istu fondaciju. Ovaj zajednički potez Oczile i Halila dobio je ovacije publike. Zahvaljujemo ovim osjetljivim umjetnicima. Veliki pozdrav!